Kao i inače, ja volim svoje srce otvoriti ljudima da znaju što me dovelo ovdje, a kad mislim ovdje, ne mislim nužno u Beograd i u ovu dvoranu, nego k vama. Dio je plana da se čujemo srcem, to je najvažnije. Iako je ova tema, naziv Ključevi Kraljevstva Nebeskog, na mom stolu velikim slovom sad i već duže vrijeme, jer na to smo pozvani, o čemu u nastavku predavanja i seminara. Razlog za ovu posjetu Beogradu su ljudi iz kruga prijatelja Brune Greninga. Meni je na srcu, slušajte me dobro, meni je na srcu bilo, jer ima ljudi iz tog kruga koji me slušaju godinama. I ovo ih dotiče i mijenja ih. No, znate, ja sam specifičan sluga. Ljudi nisu navikli na to, jer ih nema mnogo. To su borci za istinu. Ljudi su navikli na pregovore, na laskanja. Navikli su na interesnu sferu i dogovore. Toga ovdje nema. Ja imam dvosjekli mač. Kod mene nema kompromisa. Ja govorim o autoritetu, ali najvažnije je da želim dobro. I dobro koje ja donosim ljudima kroz čistu istinu nadilazi svaku drugu vrstu dobra. Jer kakve je kvalitete istina ovdje čista, a ona je vjenčani drug sa božanskom ljubavi, takva je ljubav. Stoga ako je najviša istina, iza toga je najviša ljubav. I to je što ja nudim. Stoga sam ja dobio na srce da se pojavim uživo i da bi ljudima iz tog kruga koji me slušaju i, kako kaže jedna voditeljica, poštuju, dao priliku da se nađemo jedan na jedan ili u manjem krugu, da mogu postavljati pitanja. Drugačije to zvuči kad sam ja u sobi, kad se možemo bolje osjetiti srcem, kad je toplija sfera nego kad slušate ili gledate preko YouTube-a. Da bi uistinu čuli ovu vrlo važnu poruku. O čemu i danas. Jer ja sam primao cijelo vrijeme i zapisivao, imam zabilješke, onog što sam primao po duhu, da bih vam rekao, i bit ću poslušan kao i uvijek, da ne žalostim duha. A da bi me shvatile uistinu, moramo se vratiti na početak, u knjigu Postanka. Da bi shvatili izvorni božanski plan za nas ljudska bića. Jer znate, životi ljudi na zemlji odstupaju od tog plana, a oni nisu svjesni. Pa da se podsjetimo. Ovo je vrlo važno da se čujemo. Ovo do sad nikad niste čuli. Ja vas molim da me slušate srcem. Vrlo je važno da se čujemo. Da pratite moj slijed misli. Jer ovo je kao vodstvo, kao pastir i ovčice. Ja vodim jer imam dar i poslanje. Oko nas su vukovi i litice. I ovce su u velikoj opasnosti ako odlutaju od istinskog pastira. Ovo je vrlo važno da se čujemo. Jer ja vidim, a i osjetim u srcu, da mnogi nisu stvarno čuli poruku velikim slovom. Evanđelje slavnog Boga. Vrlo je važno da se čujemo. Ljudi, pauza, ljudi kojima se obraćam kao kvaliteta nisu samo u tom krugu prijatelja Brune Greninga. Oni se nalaze u pravoslavnoj crkvi, u katoličkoj crkvi i u mnogim zajednicama, a karakterizira ih sljedeće. Oni stoje na ovoj strani i gledaju nekog i ovise o njemu. Znate, to nije izvorni božanski plan. Mi nismo pozvani da čekamo i da ovisimo da nam se netko smiluje. Mi smo stvoreni na sliku Božju.
Slika Božja ne čeka i ne gleda u nikoga. On ima u sebi sve što je potrebno. Mi nismo pozvani slika da se molimo nekom svecu. Ne samo zato što ne znamo da li je svet ili nije, jer to su ljudi prosudili, nego zato što to nije izvorni božanski plan. U izvornom božanskom planu mi ne zazivamo i čekamo, mi jesmo. I ako nisi, onda si van tog plana. I ja sam ti došao to reći u ljubavi. To je najveća ljubav. Vratimo se glagol. Kad su farizeji i zakonoznanci kušali Isusa, nisu oni bili dobri ljudi, znate, religiozni. To što su oni živjeli u crkvi, imali odore i štovali dane, ne znači da su bili dobri ljudi. Isus je to jasno pokazao. Oni su ga kušali da bi ga uhvatili u riječi, da bi ga pred narodom ocrnili i kasnije ubili. I onda su ga pitali, Marko 10. poglavlje, pitali su ga vezano za ženidbu, da ga uhvate u riječi. Što je prema onome što on govori, jer vidjeli su da nije skroz u skladu kako su oni razumjeli s onime što Mojsije govori. Što je propisano za čovjeka u slučaju da se ne slaže sa svojom ženom, da li da je otpusti kao što je Mojsije rekao, da ju napiše otpusno pismo razvoda. I Isus je rekao, vrlo važno, zar niste čitali u knjizi početaka? Od početka Božjeg stvaranja Bog ih stvori muško i žensko. E sad, mi ovdje ne govorimo o bračnoj ljubavi, nego uočite kretnju Sina Božjega. Uočite kretnju. On na pitanje za problem u sadašnjosti, tisućama godina naprijed, kaže, vratite se u knjigu početaka da vidite izvorni božanski plan. On se ne mijenja. Jel vi znate koji je plan? Ja vama moram reći da nitko od onih koji zaziva svece, Mario, koji stoji pred jogima, on ne zna koji je plan. To je priručno i pomaže, ali nije plan. To ne prihvaćaš kao konačni ishod. Dakle, čitamo u knjizi početaka, Otac nam govori. To su njegove misli, to je njegovo srce. Što je on pripremio za nas, nema boljega. I ako to ne znaš, propustio si nešto veliko. Vidi, ovo je knjiga nad knjigama. Znate zašto se zove čista istina i naziva knjiga nad knjigama, a i u svijetu se poznaje kao knjiga nad knjigama? Znate zašto se zove knjiga nad knjigama? Ne zato što stoji na policama više od drugih knjiga, nego zato što knjige nad ovom knjigom nema. Ovo nadilazi svaku drugu knjigu zbog poruke. I ako ti, prijatelju, znaš za ovu knjigu, ali nisi shvatio poruku, ti si propustio najviše što ti se nudi na zemlji. To je ogroman propust. I ljudima to netko treba reći. Ja mislim da on, svemogući Bog i naš Otac, zna bolje od nas koji je plan za naš zemaljski život. Nije li tako? Sasvim izvjesno. U Postanku, prvo poglavlje, stihovi 26 do 28, čitamo i reče Bog, stvorimo čovjeka na svoju sliku, nama nalik, da bude gospodar. Ja sam o tome govorio dosta na seminaru u Splitu, gospodari Božjeg stvaranja. Evo, pustit ćemo da se... Volimo te, Isus. Slušaj, jako je važno da se čujemo. Ja sam glasnik. Kad se mi nađemo sa strane da bi pričali, to je jedno. Ja sam ovdje glasnik. Ja imam poruku za vas odozgo. E sad, naravno, na svakome od vas, srazmjerno tome koliko ljubi istinu i uistinu žudi, pomoli se da primi u srce, da li je nauk od ljudi, čovjeka ili od Boga, Ivan 7:17.
ali ja nastupam kao glasnik u tom autoritetu, takav je ton mog glasa i moj stav. Stvorimo čovjeka. To smo svi mi ovdje čovjeci i svi oni tamo i svi oni tamo i nema niti jedan koji nije čovjek, o kojem govori Postanak 1 stihovi 26 do 28. Stvorimo čovjeka na svoju sliku, sebi naličnog, da bude gospodar. To je prva riječ koju je rekao, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim, zvijeradi i svoj zemlji. U oči svoj zemlji, svoj zemlji. Gospodar, molim vas da me čujete ovdje, gospodar, to je izvorni božanski plan za svakog čovjeka koji je stvoren kao slika Božja, da odražava njegovu slavu. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Evo, pričekat ćemo ekskurziju da se smjesti. Gdje god vidite slobodnu stolicu, vaša je. Ne brinite, ja znam gdje sam stao. Sjećate se, gospodar. Gospodar pticama, ribama morskim, pticama nebeskim, svoj zvijeradi i cijeloj zemlji. Ako ti nemaš tu svijest, stav i nastojanje, ti si ozbiljno promašio svrhu svog života. Vi se morate uskladiti sa riječju Božjom, inače krivo mislite. Jel imamo sliku i ton? Ok. Slobodno se opustite, možete šuškat, domaći smo. Volimo te Isuse, slobodno se opustite, ajde, hvala ti Isuse. Slušaj, i svoj zemlji, svoj zemlji, jel znate kako se gospodari ponašaju? U Psalmu 115, 16 stih kaže, nebo, čak nebo nebesko pripada gospodaru, ali zemlju je dao sinovima ljudskim. Je li vama ovi koji stoje tamo i jadni i nikakvi na socijalnoj duhovnoj pomoći, na teret države i da socijalni radnici stalno, ovo je slika, ovo je slika duhovnog stanja. Je li oni vama izgledaju kao gospodari zemlje? Gospodar ne čeka da mu se netko smiluje, nikog i ništa ne zaziva. On jest. Možete slobodno reći amen ili amin. Znate što znači amin? Amuna na hebrejskom, istina ili vjera. Da, vjerujem, to je istina i samo istina. Hvala ti Isuse. Slušaj, zar niste čitali u knjizi Početaka? To je izvorni plan. Ako nisi unutar tog plana, van si reda. Znate kako se zove život van reda? Nered. Slušaj, stvorimo čovjeka na svoju sliku. To znači jednak Bogu, sebi nalična. U Psalmu 8, stihovi 5 do 9, točnije 5 do 7, kaže, što je čovjek da mariš za njega, sin čovječi, da ga pohodiš? Načinio si ga ili stvorio si ga malo manjim od Boga? Dao si mu vlast nad svim dijelima svojih ruku, okrunio si ga slavom i čašću. Je li vi znate na što ste pozvani? Naravno da ne znate. Vrlo je važno da se čujemo. Tvoj život te razotkriva. Okrunio si ga slavom i čašću, dao mu vlast nad svim dijelima ruku svojih.
učinio si ga malo manjim od Boga. Je li vama izgledaju ljude koji sebe smatraju jadnim griješnicima, nesposobnim za išta, zgaženima, koji ovise o nekom smilovanju s neba, od nekog za koga ni ne znamo da je svetac, volimo te Isusa ili Marija ili tko zna tko, jel oni vama izgledaju, je li to vama odraz ovog psalma 8? Ok, onda smo se čuli. Ok, idemo nazad na postanak 1.26, smo prošli 27. I stvori Bog čovjeka na svoju sliku, na sliku Božju stvori ga, muško i žensko. Muško i žensko. Muško i žensko stvori ih. Zašto? I blagoslovi ih. I zapovjedi im. Plodite se, množite, zemlju napučite, vi je sebi podložite. Jer neće se sama podložiti, o tome sutra. Znate zašto? Jer je u sebi materija Bogu protivna i jer je gospodar ovog svijeta Boži protivnik. Neće ti se sama podložiti i ići ni s tvoju dlaku. Moraš nešto napraviti s njom. I to neće ići tvojim snagama. Sjećate se naziv seminara, dajem vam ključeve, ili dao sam ti ključeve kraljevstva nebeskog. Neće se sama ona podložiti. I sebi je podložite i budite gospodari. Kako je počeo, tako i završava. Prvo što je rekao budite gospodari i zadnje što je rekao budite gospodari ribama, morskim pticama, nebeskim i svoj zvijeradi poljskoj. To je izvorno božansko uređenje. Vrlo je važno da se ovdje čujemo. Ja sam odlučio, pauza, ovako, mene je ovdje dovelo srce. Nemam nikakav interes. Ne skupljam glasove za sljedeće izbore. Ok, moj stil ne skuplja nikakve glasove. Pazi, mene srce dovelo, jer ja primam cijelo vrijeme, vidim problem. I ja hoću da se čujemo, da bi se problem otklonio. To ne važi samo za spomenuti krug. Važi za taj religiozni, kod svih skoro crkava prisutan stav, koji je pogrešan, jer nije u skladu s evanđeljem. Mi smo, znate, po drugim Solunjanima 2.14 pozvani da postignemo slavu gospodara našega Isusa Krista. To znači u slavi u kojoj se on nalazi. Je li vama život Isusa na zemlji izgleda kao život prosječnog religioznog čovjeka? Ne. Tko mislite da od njih dvoje promašio? Pa prosječan religiozni čovjek. On je ono skroz promašio. Rekli bi ovdje ceo fudbal. Je li vi mene čujete? Postoji izvorno božansko uređenje za tvoj i moj život. I ako ti to ne znaš i nastaviš živjeti po svome, kako ti je taj dan probava radila, kako se osjećaš ili kako je vrijeme, ti ćeš vrlo vjerojatno, da ne kažem 100%, promašiti život na zemlji. Ne bi li to bilo tragično? Ja vas blagoslivljam u ime Isusova. Izazivam na sve vas Duha Božjeg svetog i to Duha istine. A vi se molite u srcu da prepoznate istinu. Žudite samo istinu, ne nešto vaše ili bilo čije. Jer ta žudnja je molitva srca koja otvara srce da gospodar uđe. I da vas po obećanju svome, po Ivanu 16.13, prosvijetli. I da vas onda istina oslobodi. Jer ona to jedina može. Po Ivanu 8 stihovi 31 i 32. Ja vas blagoslivljam u ime Isusova. To znači želim vam samo dobro i to božansko dobro. Ono je od njega. On je taj koji vas može jedini blagosloviti.
u ime Isusovo ja vas blagoslivljam. Amen. Amen. Ok, tako je bilo u takozvanom raju. Je li vi, mi, vama izgledamo ko da smo u raju? Ok, dobro, onda si... Imamo isto gledište na situaciju. Nismo u raju. Jer znate zašto nismo u raju? Zato što su ljudi, čuveni Adam i Eva, sagriješili. Nisu bili poslušni Božoj volji, koju im je objavio kroz riječ. Taj neposluh je strašna stvar. Što se dogodilo nakon toga? Postanak 2.16.17. Svako stablo vrtu možeš jesti, ali stabla spoznanja dobra i zla koje je nasljed vrta nemoj jesti, jer u dan kad pojedeš zacijelo ćeš umrijeti. Pojeli su, živjeli par sto godina. Stoga smrt o kojoj govori nije ono fizička smrt kao sprovod, nego je duhovno stanje koje se u slici prikazuje kao izgnanstvo iz raja, a Bog je usred vrta. To je odvojenost od Boga zbog grijeha, zbog neposluha njegove riječi, o čemu postanak 3.1 do 4 jasno govori, jer zmija što je protivnik Božji protivnik, ono u nama otpada sotonsko. Zar je Bog rekao što je mislio? Zar je mislio što je rekao? Ma šalio se. Ne, ozbiljno je mislio. Znaš što u tebi, sad stavi ime i prezime, znaš kao na onim testovima, što u tebi jedino ne čuje ovo što piše, ne mislim Biblija, ne čuje ili se protivi ili ne mari? Samo zmija, Božji protivnik, ništa drugo. Pazi, nešto se dogodilo da oni više nisu bili u stanju prema izvornom uređenju kao slika Božja bit gospodari zemlje. Dogodilo se to da su sagriješili, da su bili neposlušni, da su duhovno umrli i da su se odvojili od Božjeg prisustva i sad žive u izgnanstvu iz raja. I to je zašto je zemlja ovako otužno mjesto stanovanja. Tako nije bilo u početku. Krasno je Kenneth Hagin, o tome trećeg dana spominjat ću, ali krasno je Kenneth Hagin u jednoj objavi, nije sad za naše predavanje, ali krasno mu je rekao gospodar Isus ispravljajući ga, kaže, vrati se evo opet u knjigu Početak. Ja sam znao, kaže Kenneth Hagin, da je govorio o knjizi Postanka. Slušaj, znaš, kaže njemu Isus, znaš, kad sam ja stvorio mog čovjeka Adama, slušaj, kad sam ja stvorio mog čovjeka Adama, on je izvorno bio Bog ovog svijeta. On je vladao nad tim svijetom i imao je prevlast nad njime. I to je, kaže, kako sam ja planirao. Ali kad se Adam prodao Sotoni, kad je sagriješio, postoje rob onoga od kojeg je grijeh. Kome se predaš na služenje, tog si rob. Bilo grijeha na smrt, bilo pravednosti na život. Samo su dva gospodara. Slušaj, i kad je Adam sebe prodao Sotoni, e onda je Sotona postao Bog ovog svijeta. I zato je svijet oko nas tako tužno mjesto. Ako do sad niste znali. Zašto Bog nešto ne učini? Reću ti, evo danas, što je učinio. Ali se to neće samo učiniti u tvom životu. O čemu danas i ovijek dana.
Ako ti ne učiniš što je potrebno da bi to prisvojio, Bog ovog svijeta je Sotona, jer je Adam prodao pravo. I svi Rimljanima 5.12 koji su sagriješili grijehom sličnim Adamu, koji ne posluh. Zato sad seminar važnost poslušnosti. I svi koji su sagriješili grijehom jednakim Adamu su na sebe primili istu smrt, time odvojenost od Boga, i to je zamračilo njihovu pamet. Drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. Oni, možete slobodno staviti svoje ime i prezime. Oni kojima je naše evanđelje, to je ovo što vam ja sad govorim, to je naše evanđelje, to je evanđelje Kristova, Pavlovo evanđelje, nema ga nigdje drugdje, ima ga samo ovdje. Niti jedna druga religija ili grupa nema tu istinu. I svi su van raja, u izgnanstvu, u znoju lica svoga i u muci žive. To nije izvorno uređenje. Ja sam vam došao pokazati put nazad u raj. Pazi. Oni kojima je naše evanđelje zastrto, to znači imaju veo, ne vide, tu je, ali ne vide, oni su koji su na putu propasti. Ne čini se to njima tako, ali jesu. Na putu su propasti, jer im je Bog ovog svijeta, Sotona, zaslijepio pameti nevjerničke u evanđelje, tako da ne vide. Što da ne vide? Pa Isusa Krista. Tako da ne vide svjetlo Isusa Krista, Sina Božjega. Ima vam dijagnoza za stanje kad ne vidiš svjetlo evanđelja na licu Krista, koji je slika Božja, tako čita. Kad ti to ne vidiš, drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4 ti daju dijagnozu za tu bolest. I ja vam imam cjepivo. Ovo mi je vrlo ozbiljno. I ovo mi je najviša ljubav. To važi za sve ljude gdje god bile. Ovo važi za svakog čovjeka koji je izvan raja. Pa evo, ja sam izvadio da ne moram vrti svoju Bibliju. Pročitat ću vam što Pavle direktno pozvan od Isusa Krista, osobno pozvan, osobno vođen, osobno opskrbljen pomazanjem, mudrošću, kaže na temu. Pazi, Rimljanima 5, ja ću vam čitati nekoliko, 12. do 17. stih, možda i 18. vrlo važno. Slušaj, dakle, imate sliku. Ovo vam je današnja tema, nemojte ništa drugo čekati. Ovo je vrlo važno da se čujemo. Dakle, ako vi nemate pogled na knjigu početaka, da bi shvatili koji je izvorni božanski plan za svakog čovjeka, vi ćete promašiti život. To vam je 1/1, znači 100%. Znači, ne moraš se ni misliti. 100% ćeš ga promašiti. Kad imaš pogled na izvorno božansko uređenje, ili ko što kaže Isus u Marku 10.6, zar niste čitali da ih od početka stvaranja Bog stvori muško i žensko? Jer vidite koliko su ljudi danas bunjeni, pa ne znaju su muško ili žensko. Zato što ne gleda u knjigu početak. Pa nemoj ti biti takav u bilo kojem području. I ako, slušaj, u odnosu na tu objavu, kao ogledalo, ne sagledaš svoje lice u ovom svijetu i ne vidiš koliko si udaljen od toga, tebi će poruka biti strana, napadna. Osjećat ćeš da te napadam, a ja te branim od propasti. Vrlo je važno da se čujemo srcem danas. Dakle, ovo vam nije od čovjeka evanđelje, braćo, koje primih nisam primio od čovjeka, nego objavom Isusa Krista. Objavom Isusa Krista. Ne od ovo vam je božanska objava. Ovo vam je ono, to je to.
Ako ovo ne vidiš tako kako piše, u teškom si stanju, u velikoj si opasnosti. Slušaj, zbog toga Rimljanima 5.12 govori o, da shvatimo gdje je problem. Moramo imati pravo mjerilo. Mi nismo pravo, mi u sebi, kako se ja osjećam, to nije pravo mjerilo. Što netko drugi misli, to nije pravo mjerilo. Ovo je pravo mjerilo, riječ Božja. Zbog toga, kao što po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh, misli na Adama, pazi, i po grijehu smrt. I time što svi sagriješiše, dakle istim grijehom, na sve ljude prijeđe smrt. Ta smrt nije da si mrtav i da si na groblju. To je tvoje stanje dok radiš u firmi u kojem nit vidiš, nit razumiješ, nit živiš ono na što si pozvan i što u božanskom planu predviđeno za tebe i svako drugo ljudsko biće na zemlji. A o čemu čitamo u knjizi Postanak? Nešto s tobom nije u redu. To nije ispravan način života. Kao što nije ispravan način života da si sa ženskom osobom u braku ako si žena. Isti je problem. Ili da si s muškom osobom u braku, to nije ni brat, nego u zajednici, ako si muško, nešto nije u redu, jel tako? Tako ni ovo nije u redu. Kako znaš? Pa piše u knjizi Postanka. Piše u knjizi Postanka kako treba biti. No, ovi koji su otpali sagriješivši istim grijehom kao Adam, neposluh, riječi Bože, i smrt je prešla na njih, smrt te ubije, ti ne vidiš dobro i nemaš pravu aktivnost božanskog duha u sebi, ti si izgubljen u prostoru i vremenu, treba ti objava sa strane i zato poslanje. Poslanje. Glasnik. Zato glasnik. Znate zašto se zove glasnik? Jer govori na glas. Ne šuti. Umjesto Boga kojeg ljudi ne čuju, srce govori izvan da ih probudi. Dakle, zbog toga kao što po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh i po grijehu smrt, i time što svi sagriješiše, na sve ljude prijeđe smrt. 12. stih, preskačemo 13. Vi se to doma pročitajte, naravno. 14. Da li smrt od Adama do Mojsija? Da, ali smrt je, slušaj, od Adama do Mojsija doista kraljevala. Tu riječ ćemo sutra, naziv sutrašnje propovjede će biti basileja na grčkom. Kraljevat ili vladat. Dakle, nad ljudima koji su izgnani iz raja zbog neposluha vlada duhovna smrt. Oni su odvojeni od stvoritelja i ne spoznaju pravu svrhu života. Žive kao što živi svijet, a to je pogrešno. Oni su zaslijepljeni i na putu su propasti. I to vam je istina evanđelja. Vrlo je važno da se ovdje čujemo. Pazi. Da li smrt je od Adama do Mojsija doista kraljevala i nad onima koji ne sagriješiše prekršajem sličnim ka Adam? Zašto? Pa zato što su pala bića. Dolaze kao pala bića, imaju u sebi neposluh i pobunu protiv Boga. Što se vidi po djeci. Što im je lakše reći, ne ili da. Jeste primijetili taj dio? Dobro, pazi. 17. ključni stih za danas. Uistinu, ako grijehom jednog smrt zakraljeva ili zavlada. Vidi, kad si ti mrtav, ti nisi svjestan sebe. Tako ljudi o kojima se ovdje radi, oni nisu svjesni da se ovo njih tiče. I neće biti svjesni ako ne prime objavu izvan. Oni nisu ovog svjesni. Njima se drugačije čini i to je opasnost. Oni imaju drugačiju istinu koja nije istina. Ne čini se mrtvome da je mrtav, jer je mrtav, ni ne zna da je mrtav. Pazi, ako grijehom jednoga smrt zakraljeva po jednome,
Adamu, mnogo će više, slušaj, oni koji primaju izobilje milosti, e sad govori o žrtvi na križu, jer drugi Adam, kojeg je prvi Adam pralik, ili možemo reći model, je došao ispraviti ono što je prvi Adam sagriješio. Da bi se svi oni koji su sagriješili grijehom poput Adama, a to je neposluh Božje riječi, na koje je prešla smrt, kroz njega i njegovu smrt vratili u život. I drugog puta u život nema ili nazad u raj. Kako znamo da se ljudi nisu vratili u raj? Pa žive ko robove, a ne ko gospodari. Ovise stalno o drugima, umjesto da drugi ovise o njima. I taj način života kojeg smo izgubili krivnjom, grijehom, nam je Isus došao vratiti, ali i pokazati. I on je model života. I to je Božji plan, izvorno uređenje za sve nas. Zato je on put, istina i život. Po Ivanu 14:6. Kad kaže nitko ne dolazi k Ocu osim po mene, to znači k Ocu, jedinstvo s Ocem, božanska priroda, da smo mi, kako je njegovo izvorno uređenje, bogovi, Psalam 82:6, sinovi Svevišnjega. I sad se mi nalazimo kao ljudi u nesretnom stanju izgnanstva iz raja i nalazimo se na teritoriji protivnika, o tome više sutra, ali nešto i danas. Slušaj, koji nas neprestano napada, obmanjuje, razboljeva, tlači, želi nas ubiti da ne postignemo cilj. Odvlači od Isusa i jedinih vrata nazad u kraljevstvo, Ivan 10 stihovi 1 i 9. Ja sam vrat. I ako to ne shvatiš i ne uskladiš se s time, promašit ćeš život. Ono baš skroz. Eto, toliko je to ozbiljno. Slušaj, Rimljanima 5:17, tako će se zvati današnja propovijed. Tu nema skrovitog značenja, u poslanicama nema prenesenog značenja. Uistinu, ako grijehom jednoga smrt zakraljeva, po jednome, mnogo će više oni koji primaju izobilje milosti, to je nezasluženi dar, to je kroz žrtvu na križu, tamo se milost Božja izlila na cijeli svijet, pazi, i dara pravednosti, dar pravednosti je kad zbog milosti možeš biti kao da nikad nisi sagriješio pred licem Božjim, jednak njemu, bez osjećaja inferiornosti. Je li tako vama izgledaju religiozni ljudi koji stalno zamoljevaju nekog sveca da im se smiluje? I po cijeli dan su poraženi, i po cijeli dan su nesposobni i nemoćni, i stalno im netko drugi treba. To je osjećaj inferiornosti, nije li tako? A mi smo u izvornom uređenju pozvani da budemo slike Božje. Znaš što znači to? To znači jednaki. Stvorimo čovjeka na svoju sliku, sebi nalična. Ili vidite promašaj? Ok. Pauza, vrlo važna misao, pauza. Vrlo važna misao, vraćamo se na srce. Sjećate se, ja sam posebna vrsta radnika u vinogradu. Osim što sam glava misije čiste istine i u poslanju imam dar, i unutar toga sam i dalje posebna vrsta radnika, to su borci za istinu. To znači dvosjekli mač, zato vam to nekad tako zvuči oštro. To niste navikli jer svi su interesni. Osim mene. Slušaj, što meni otac govori, knjižica broj 37, Rad u vinogradu gospodnjem u posljednjim danima, drugi dio, borci za istinu. Pazi, vidi. Ja nisam rekao, žao mi ako ste to shvatili, da ova najniža razina nije dozvoljena. Ona je dozvoljena. Nisam rekao da je to loše. Rekao sam da to nije najbolje i da ako tako ostane da si promašio svrhu života, to sam rekao. Kad si slab i neuk i nemoćan, veliki služe da ti pomognu.
ko što vidite priliku ovdje, ja vam govorim ovo što vi inače sami ne bi shvatile. Ali u konačnici tako ne smije ostati. Ti ovo moraš u sebi imati, da iz tebe navire kao živa voda, rijeka, i da ti budeš svjetlo narodima. Tako treba biti. Stoga ja ovo, jer smo dio toga, ne podcjenjujem. To je početak, ali nikako kraj. To je dobro, ali nikako dovoljno. I to važi za svaki vid božanskog djelovanja kroz posrednika. Bila božanska ljubav, bila božanska mudrost ili božanska sila. To je najniža dozvoljena razina. Ali ako ostaješ tako nezreo, neodrastao, nemoćan, nesposoban, ti ćeš da ovisiš stalno o drugome, ti ćeš promašiti svrhu svog života. Pa ja to ne bih htio sebe, a kamoli vama. Po zapovjedi Božo, ja bi trebao vas ljubiti kao sebe. Ja ne želim to sebe. Pa ti želiš u nekoj firmi stalno biti ono na minimalcu i nikad ne napredovati, jedva imati kraj, novaca za kraj s krajem spojiti. Da, postoji socijalna pomoć. Postoji država koja se brine za oni koji se ne mogu sami brinu za sebe, i postoje socijalni radnici. I ja znam da ima ljudi koji ne žele raditi, koji to prihvaća. Kakav je to život? Jel imamo sliku i ton? Ok. Volimo te, Isuse. Ovako čitam u objavi 5.2.05 iz knjižice broj 37. Govori meni u odnosu na spomenute. Slušaj, ne trebate se bojati odstraniti dječju vjeru vaših bližnjih. Ne trebate se bojati odstraniti dječju vjeru vaših bližnjih. To ja sad radim. Dječju vjeru vaših bližnjih. To je kao da vjeruješ u Djed Mraza. Ok. To je ok, ali ne da ostane cijeli život tako. Ne trebate se bojat odstranit dječju vjeru vaših bližnjih, kako ona, ta dječja vjera, neće osobi pomoć ostvariti savršenstvo sve dok je pogrešna. A mi smo pozvani, slušaj, Matej 5.48, Isusova riječ, da budemo savršeni kako je naš Otac na nebu savršen. Tko je naš Otac na nebu? Svemogući Bog. Na što smo mi pozvani velikim slovom, Bog? Da budemo njegova djeca, slike Božje, bogovi malim slovom, sinovi svevišnjega, jednaki njemu, kvalitetom i načinom života. I hvala ti Isuse, Isus nam je pokazao put do tamo. Jel ovo vi razumijete? Pazi. Ti možeš biti bolestan zbog krivog načina života, ili zato što nemaš pravi odnos, pa si izložen, pa te Satana napadne jer te želi uništiti. U svakom slučaju nije dobro. I to stanje koje se očituje kao bolest ili slabost ili nemoć, ti možeš doći popraviti kod nekog tko je jači od tebe. I kad on to popravi, ti si primio blagoslov, ali nisi blagoslovljen. Ti se vraćaš nazad u svoj krivi način života. To nije ispravan način života. Ti moraš biti taj u kojem božanska sila neprestano struji, da ti se bolest ne može približiti i da iz tebe struji na druge. E to su gospodari Božjeg stvaranja. Je li vi znate zašto se Isus u Otkrovenju 17.14 i 19.16 zove kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima? Zato što je on kralj velikim slovom, a mi smo kraljevi. Zato što je on gospodar velikim slovom, mi smo isti takvi, u njegovo ime zastupamo njega, gospodari. On nas je otkupio, Otkrovenje 1 stihovi 5 i 6, od grijeha krvlju svojom i učinio nas Bogu i Otcu kraljevima i svećenicima. Ne kraljevstvom svećenika, to je krivi prijevod. Kraljevima i svećenicima, Bogu i Otcu.
Jel imate sliku? Vi bi trebali biti na prijestolju, a ne dole ovako sta cijelo vrijeme, ovako. To je dobro jedno vrijeme, ali nije to dobro, zabolit ćete leđa, nakon nešto vremena ćeš se ukočiti. To nije zdravo stanje. Jel imamo sliku i ton? Molim vas, nemojte gubiti pogled sa knjige početaka. Knjiga početaka je izvorno božansko uređenje i njegov plan za tvoj život. Što god ti mislio, ipak je tako. Ovo je iznad tebe, pametnije od tebe. I vi se, mi se, oni se moramo uskladiti s ovime. Inače, široka cesta koja vodi u propast, mnogi njome idu. Nije svejedno kako živiš. Ja sam sad to na seminaru o paklovima objašnjavao i ako niste to imali do sad prilike čut, to vam je isto nadmoćno znanje i dobro je znat gdje te vodi pogrešan način života i što to znači, ne na razini razmišljanja, nego na razini tvoje duše koju nosiš sa sobom kad odložiš tijelo. Dobro, slušaj. S ovime na pameti vraćamo se ponovo na Rimljane 5.17, jer ako je smrt zakraljevala grijehom jednoga po jednome, dakle, smrt je kraljevala. Znači kraljeva, sutra imamo naziv sutrašnje propede Basileja na grčkom izvornom jeziku, to znači vladat. Vladat. To znači ne misliš ti da nešto vlada, ali ipak vlada, život pokazuje da vlada. I sad pazi, koliko će više. Jel imate sliku? Ovo nam je tema, nemojte ništa drugo čekat. Mi ćemo to još malo uljepšati, jer baš na putu u Beograd došlo mi na srce da vidim kod John G. Lake-a jel ima nešto na temu, znam da mora imati taman propoved na temu i nekoliko misli da vidite što veliki John G. Lake govori i ja to koristim po principu iz objave 5091 iz knjižice broj 80 Duhovna zajednica. Ta objava je zajedničko djelovanje, hvala te Isuse, duhovni rad, zajedničko djelovanje. Slušaj, kad stane pored mene još jedan, ono što ja govorim, ovo je veliki sluga, postaje znakovito, ljudi me bolje čuju. I kad tako jedan veliki isto to govori, isto misli, a ja sam ovo već primio, ali na putu ovamo sam se čuo s njime, to je kao slika, i on isto misli. Bili smo, ili pred, to je slika, mi nismo bili u raju, to je slika onoga što je on pripremio za nas i kakvi trebamo biti. Tamo nismo zbog grijeha neposluha koji nas odvaja od njega i zove se duhovna smrt. I ta smrt vlada nad svim ljudima koji su još van raja, koji nisu u Kristu, jer jedino jedan je tu smrt uzeo na sebe na križu da bi preko njega mogli primiti život, Rimljanima 6.23. Plaća za grijeh je smrt, a dar Boži život vječni u Kristu Isusu. Nema drugi. Pazi kako završavaju Rimljani ova misao 5.13. Dakle, grijeh jednoga svim ljudima na osudu. Svim. Jer ljudi koji su duhovno mrtvi, oni ne znaju da su mrtvi, misle da ih se ovo ne čita. Da ih se ovo što piše ne tiče. Dakle, grijeh jednoga svim ljudima na osudu, tako i pravednost jednoga svim ljudima na opravdanje, na život. Zato kaže, ja sam život. Ne smiješ promašiti poruku knjige. Ne smiješ. Nema nigdje drugdje to. To je to. Nema drugdje. Jeste razumeli? I to ne kao, aha, čuo. Ne. To onda činiš. Inače se ništa ne dogodi. Zato se u crkvama ništa ne događa. Jer slušaju, a ne čine. Nije dovoljno samo slušati Jakovljeva 1.22, biti lijeni slušatelji koji zavaravaju sami sebe, čuju čim onda vide svoje prirodno lice ogledalo i čim izađu zaborave kakva su vrsta čovjeka. Slušaj, pazi, dakle, tako je predviđeno i tamo idemo, tako treba biti. I to jedino je ispravno. Sve drugo je izgnanstvo iz raja. I to znači duhovna smrt. I to ne može čovjek sam promijeniti, zato je Krist došao, drugi Adam, 1 Korinčanima 15.45-49, drugi Adam, da ispravi to. I u njemu
se događa promjena za nas. I zato kaže, koliko li će više oni koji su primili obilje milosti, nezasluženi dar i dar pravednosti. Vraćate tamo kao da nisi sagriješio. Pravedan znači bez grijeha, jednak stvoritelju, jer to je izvorno uređenje. I onda živi taj život Sina Božjega, kojeg je Isus pokazao primjerom i na kojeg nas je pozvao, a to nije da čeka da mu se Marija smiluje. A Marija je postigla cilj. Nemojte vi misliti da ja mislim da Marija, majka Isusova, nije postigla cilj. Jest. Ali što to ima veze s tobom? Kad netko u tvojoj firmi ima veliku plaću i napreduje, to je dobro kao poticaj da ti vidiš da se može napredovati, imati veliku plaću. Ali ako ti ne činiš što on činio da bi napreduo, ima veliku plaću, to što ima veliku plaću neće utjecati na tvoj račun i dalje ćeš biti u minusu. Jel imate sliku i to? Tako i Marija. Tako i Marija. Tako i Marija. Koliko li će više oni koji su primili obilje milosti i dar pravednosti. Ovo vjerojatno niste nikad čuli što znači dar pravednosti. To znači da si besplatno činom jednoga žrtvom primio nazad ono što si izgubio. I od tog trenutka možeš početi živjeti život na koji si pozvan. I ta ponuda je samo na jednom mjestu u evanđelju. To se inače zove evanđelje ili radosna vijest. Zato se zove radosna vijest. Koliko li će više, slušaj, oni koji su primili obilje milosti, dar pravednosti, slušaj, tu nastavljamo sutra, vladat u ovom životu poput kraljeva po jednome Kristu Isusu. Jel vidite spoj sa rajskim vrtom? Vladat poput kraljeva. Basileja od Basileo. Kralj, kraljevanje. Vladat poput kraljeva. Jel vi znate kralj kako funkcionira? Pa ima podanike, kaže to. Ne čeka da postolar negdje u kraljestvu, na rubovima kraljestva, hvala ti se, nešto napravi za njega. I ako vi ovo ne znate da bi prisvojili i živjeli i usavršili ste, ja vam moram reći, sjećate se srce, vi ste promašili svrhu života. I to vam je najveći promašaj kojeg možete napraviti. Vjerujte mi. Ja sam vam došao to reći. Ne mislim samo vama, to nije bitno. Važi za sve koji su na toj poziciji. Jel imamo sliku i ton? I ako vam ja želim uzeti tu dječju vjeru, prijatelji moji, ti ćeš dobiti puno više nazad. Ali vi u tu dječju vjeru, vraćamo se nazad na objavu 5.2.0.5, možete zamijeniti nečim dobrim, čistim i izuzetno djelotvornim istinom koju ste primili od mene osobno, kaže Otac, i bit ćete sposobni dati im više nego ste im oduzeli. Slušajte me, ne može jedno i drugo. Ne ide. Očito ne ide. Mislim, ne mogu ja čekat da mi sveti Ante nađe ključeve, volimo te Isuse, i čekat ili ne znam što, i reći ključevi, pokaži se. To je drugačiji stav. O tome sutra. Mislim, morat ćete skužiti da je drugačiji stav. Kralj ne moli, on zapovijeda. I ako vam ja mora biti glasnik, ne može neko bez autoriteta, on bi se treso što će sad oni reći, ono kao, ne, mene to nije briga. Ja znam zašto sam došao. Mislim, važi za njih, znate. Ja ti moram to oduzeti, da bi ti dao bolje. Nisam rekao da ne valja, ali nije dovoljno dobro. To je kao dijete koje je stalno s roditeljima i oni mu stalno daju novac. I stalno mu mama kuha. Znate što će ispast od njega? Skoro bi vam rekao na srpskom. Volimo te Isuse. Ali neću, ali imate otprilike sliku.
Dete? Dobro. Slušaj. Okej, ako mama kuha. Okej, ako tata da novac. Dokle? Dokle? Ja moram oduzeti ono što nije dovoljno dobro da bi se prostor napravio za ono što je najbolje. Nemojte to propustiti. Nema bolje ponude. Nema. Nema bolje ponude. Pazi, slušaj. Mi imamo cilj kojeg nam je on postavio i ne možeš postići cilj života na niti jedan drugi način. Niti jedan. Nema. Osim ako ga slijediš, njega koji je pokazao put k cilju i sam cilj. Stoga ćemo sutra učit mi ćemo gledat s ovim naočalama kako je živio Sin Božji, da bi nam pokazao primjerom put u život. Ja sam put, istina i život i nitko ne dolazi k Ocu nazad u izvorno stanje savršenstva djeteta Božjega osim tim načinom života. To je put. Kaže, ja sam svjetlo svijeta, Ivan 8.12, koji ide za mnom neće hodati u tami, nego će imati svjetlo života. To su moćne izjave. Kaže u knjižici broj 74, ja sam put, istina i život, naziv knjižice Isusove riječi 2, kaže tamo kroz objave na tu temu, ja sam rekao, ja sam put, istina i život onima koji su u duhovnoj smrti. Nema drugog puta, nazad u savršenstvo. Ima mnogo puteva do nešto poboljšanja. Ima velikih slugu na zemlji, utjelovljuju se svugdje. I mi možemo i trebamo primiti od njih, ali dokle? Jel imate krug? Raj, izvorno uređenje, slika Božja, gospodari Božjeg stvaranja. Malo manje od Boga. Dao sam vam vlast nad svim dijelima ruku svojih. I ako Sotona vlada u tvom životu, to je zato što si mu ti dozvolio. I on ne može ništa napraviti, jer bi prekršio svoju riječ u kojoj je rekao da ti moraš napraviti. I da, može doći jedan njegov i to napraviti, jer je on to rekao, ali čak i kad to napravi, ti dalje nisi dobro i nisi blagoslovljen. To nije život na koji si pozvan. O, volimo te, Isuse. O, volimo te, Isuse. Dakle, primite k znanju da ne možete postići cilj zbog kojeg živite na zemlji osim na jedan jedini način, a to je kroz Krista Isusa. U njemu se događa promjena i smrti u život. U njemu primamo svu potrebnu milost, korištenjem koje se mi možemo usavršiti da postanemo jednaki Ocu ili istinska djeca Božja, na što smo i pozvani. Sve drugo može vodit u tom smjeru, nikad dovest do cilja, vodit u tom smjeru, nešto nadodat ili oduzet, ali nikad nećeš postići cilj. Koji cilj? Pa, gospodar. Vrlo važno. Kako znamo da nisi ni blizu cilju? Pa, jel tebi izgleda tvoj pristup, stav, odnos ko da si gospodar? Pa ne, dogod čekaš nekoga da ti nešto napravi. Dogod se nekome moliš i očekuješ od nekoga da ti nešto da. Ovdje ti je sve dano, tvoje je i sad si ti taj.
koliko li će više, ne manje. Dakle, smrt je kraljevala nad svim ljudima, nad svim, Rimljanima 5.18, koji su sagriješili i nisu sagriješili grijehom poput Adama, 12.14 stih. Koliko li će više oni koji su kroz Isusovu žrtvu, po poruci Evanđelja, primili obilje milosti. To znači nisi zaslužio, ali se izlijeva jer te ljubi, i dar pravednosti. To znači jednaki njemu. Isto nas ljubi, ista baština, isti blagoslovi, ista moć, sve jednako. To su baštinici Božji. Rimljanima 8.16 i 17. Koliko li će više oni vladat poput kraljeva u ovom životu po jednome? Nema dva, tri, pet, neko ko nije, po jednome Kristu Isusu. Ja ne znam kako vi možete stati na mjestu i sjediti. Mislim, ovo bi trebalo proizvesti da skačete i radite kolut naprijed. Jeste vi čuli ovo? E sad, to što se tebi ovo ne mili, ili što ne želiš prihvatit, ili što imaš otpor, isto ima dijagnozu. Isto. I ja ću vam je ponovo reći. Drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. A oni kojima je naše evanđelje zastrto. I znate što znači zastrto? Ko recimo da povučemo zavijesu pa se više ne vidi prozor i ne vidi se cesta vani. A oni, a ovo je njegovo evanđelje, kojima je naše evanđelje zastrto, oni su koji su na putu propasti. Kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio pameti nevjerničke. Ne kao ja vjerujem u Boga, to je isto nevjernik prema ovome. Jer kaže u Jakovljevoj 2.19, đavli vjeruju u Boga pa dršću. Ne radi se o tome. Lako ti je vjerovat u Boga, pa sve religije vjeruju. Ovdje moraš, prijatelju moj, umrijet za sebe i predat se nazad nekome da mu služiš, a ti to ne želiš. E to je duhovna smrt. Dok želiš biti svoj gospodar. Jer imamo sliku i ton. Ovo je vrlo važno. Kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide svjetlo evanđelja na licu Isusa Krista, koji je slika Božja. Imaš cijelu dijagnozu stanja koje ne vidi ovu istinu. Pazi, jednom kad je čuje, jer imaš ljudi koji nikad nisu čuli. Ni oni nisu možda u boljem stanju, ali ja sam pričao onima koji su čuli. Ovo mi je najvažnije što će ti kad čuti u životu. Meni je žal ko ste vi propustili do sad poruku knjige. Poruka knjige nije ko što misle oni tamo što čitaju tajno, kao zakon privlačnosti. Naravno da zakon privlačnosti radi, ali ćeš ti, prijatelju moju, sve zakone gravitacije privlačnosti završiti u paklu ako nisi predao nazad život Isusu i zamijenio život za smrt. Rade zakoni za vjernike i nevjernike. Evo, skoči kroz prozor pa da vidiš ili rade. Mogu skočiti iz svih crkava ovdje u Beogradu i svih zajednica, i za sve radi gravitacija. Nemojte propustiti poruku knjige nad knjigama. A neki su na najboljem putu. Iz ko zna kojih dobrih namjera i razloga, ali svejedno, nemojte propustiti poruku. Postoje samo dvije opcije. Izvan raja, u raju. Smrt, život. Mi se moramo vratiti nazad na knjigu početak. Zašto? Pa tamo izvorno uređenje. To je mjerilo di si. Jel ovo vi razumijete? A budući da su ljudi jako daleko od istine i u duhovnoj tami zbog smrti koja u njima, zbog neposluha i odvojenosti od Boga, pogledaj što se događa u svijetu seksualnosti. To vam je slika unutarnjeg stanja. I to se isto događa i u crkvama, to isto stanje.
I to nije zdravo stanje. Dobro, ja bi bio zadovoljan s ovim dijelom. Imamo još nekoliko odlomaka iz spomenute propovjedi John G. Lake-a. Ja sam to izdvojio i to je princip iz objave 5.09.1. Zašto? Sve ovdje što piše, a ja sam pročitao prije dva dana, točnije u Osijeku, drugog dana, to znači juče ujutro, hvala ti Isuse, ja sam već primio, ja imam to, ali kad stavim pored sebe ovako velikog slugu, onda sve što ja govorim i činim postaje značajnije. A ja bih htio da me vi i oni dobro čuju, jer ovo ljudi nit vide, nit čuju, i to za njih nije dobro stanje. Opisali smo ga kroz druge Korinčane 4, stihovi 3 i 4. Pa evo nekoliko odlomaka u potvrdu ovome iz pera velik. Dakle, ovo je jedan od najvećih generala Isusa Krista. Hvala ti Isuse. John G. Lake, čuveni apostol za Afriku, podigao dole 600 crkava. Vratio se onda u Spokane u Americi, u državi Washington. Zatvorio bolnice tamo i Spokane je bio najzdraviji grad u Americi. Hvala ti Isuse. Ima 100.000 doktorski potvrđenih iscijeljenja. I onda je išao u Portland, Oregon, i tamo je napravio isto. I ove propovjedi iz Portlanda u Oregonu 4. siječnja 31. To znači pred kraj njegovog života. Dakle, ovo govori čovjek koji je već veliki sluga, jedan od najpoznatijih, najvećih svih vremena. I ovo je pred kraj života, tako da još iz iskustva govori. Ja bih vas molio da nas čujete srcem. Ponavljam, ja jesam došao oduzet, ali samo zato što tako ne možete primiti ono što sam vam, ili što vam on namjerava i pripremio vam je zadat. Ne ide jedno i drugo. Ne ide. Ne ide, o Gospe, moli za nas. Ne ide uz kraljeve i gospodare Bogu živome. Isus tako nije živio. Da li ovo razumijete? Dobro, govori o Rimljanima 5.17, tako se i naziva propovjed, vladat poput kraljeva. Sutra se tu nastavljamo, da bi onda s tim naočalama, naočima ušli u evanđelje i da onda vidimo što nam poručuju evanđelja kad nam daju primjer Isusovog života. I što je on u stvari činio? I da li ti to činiš? I kako, budući da ne činiš, to i možeš činiti, jer nema niti jedan drugi način kako to možeš činiti osim predviđen način ovdje u evanđelju, zbog čega nam je objavljeno. Nema dva načina kako to možeš činiti. Postoji predviđeni način. Pazi. Kaže, mi smo nad nama je bila vlast, služili smo u oblasti duhovne smrti. Komentira Rimljane 5.17. Grijeh je, smrt je kraljevala zbog grijeha. I sad naravno mi trebamo po jednome kraljevati. Kaže, sad smo mi prešli iz smrti u život. Napustili smo smrt, sotonino područje, i prešli smo u područje života, u područje nadprirodnog ili duhovnog ili nebeskog. Vidi, ovo su činjenice, kaže John G. Lake. Čovjek nikad nije bio stvoren da bude rob, da nešto vlada nad njime. On, pazi, je bio stvoren da vlada kao kralj pod Bogom. Tamo idemo i o tome govorimo na ovom seminaru. Pazi, kad kaže Isus da nam je sva vlast na nebu i na zemlji, to znači da umjesto njega, u njegovo ime, kao on, ti imaš tu vlast. I tako se ponašaš, i tako govoriš, i tako uređuješ život. Ti si taj. Ti si taj. U njegovo ime. Pazi, čovjek je bio stvoren ne da bude rob ikome ili ičemu, nego da bude kralj pod Bogom. Volimo te Isuse. I on je bio stvoren na sliku i naličje Božje. Bio je stvoren da bude jednak Bogu.
tako da može stajat u Božjem prisustvu bez ikakve svjesnosti o inferiornosti bilo kakve vrste. Pazi, dok ti moliš Boga da nešto učini, tom molitvom pokazuješ da si inferiorni od Boga. I tu si van reda. Jel imamo sliku i ton? Dok ako si slika Božja, onda si jednak njemu, ne moliš ga ništa, nego činiš ono što bi on činio da na tvom mjestu po njemu. Ali ti činiš. E, na to smo pozvani. Recimo, o tome sutra, Marko 11.23, Isus objašnjava zašto je smokva usahla. Marko 11.12-14, učenici su se čudile. On najprije kaže, imajte vjeru Božju, vjerujte kao što Bog vjeruje, Marko 11.22, i onda nije rekao, vidi Bože, ili već neki svetac, kako god, kolike li planine na mom putu. Pa ja ovo ne mogu prevali nikako. Uzet će mi 3 godine da pređem. Daj ako možeš, pošalje vojske anđela, zauzmi se za mene, učini nešto, ja ništa ne mogu. Je li to Isus naučava? Ne, rekao je, vi zapovjedite planini, kao što sam ja smokvi. Vi recite što da čini. Vi uopće ne znate oduševljeni sa ponudom. Ovo mi je najbolja moguća ponuda koju ste ikad čuli. Ovo mi je radosna vijest. Ne brinite, John G. Lake ima komentari na to. Dobro, slušaj. Ono što smo izgubili u vrtu nam je ponovo vraćeno, kaže John G. Lake. Bog je dao čovjeku vlast nad svim dijelima njegovih ruku. Bog ga je učinio svojim upraviteljem, kraljem, da vlada nad svime što je imalo život. Čovjek je bio gospodar. Čovjek je živio u oblasti Božjoj. Čovjek je živio kao jednak Bogu. E sad, Bog je bio Bog vjere i što je rekao, bilo je. I Bog kaže i bude. I Bog kaže i bude. I na to smo pozvani, da kažemo i bude, a ne da molimo da netko drugi učini, ili čekamo i ovisimo o nečijoj dobroj volji. Mi kažemo i bude. Nije li tako? Stvorio ga je 6. dana sebi slična, a dotad je pokazao kako on stvara. I ako ga je stvorio sebi slična, to znači da i mi tako možemo stvarati riječju. I to je postojanje u koje gledamo u knjizi Postanka, što je izvorni Božji plan za sve nas. Što smo izgubili zbog grijeha, time neposluha, što nam je jedan posluhom vratio, a mi možemo uživati kroz njega u njegovo ime po evanđelju slavnog Boga. Zato se to zove radosna vijest. Pa ti birat ćeš biti u raju ili van raja. Volimo te Isuse. Pazi. O, volimo te Isuse. Dakle, i budući da je čovjek živio u stvaralačkoj oblasti Boga i da je pripadao Božoj klasi bića i da je on čovjek vjere, i on treba, dok govori o vjeri, očekivati da nastane stvaranje. Drugim riječima, mi smo, što učimo sad i na seminaru o paklovima, stvoritelji našeg vlastitog svijeta. Ako te Satana tlači u tijelo, ti si mu dozvolio. Bolest je od vraga. Ako si u minusu i spajaš kraj s krajem, i Satana te tlači o tome 3. dana, ti si mu dozvolio. Jer ili ne znaš, ili ne razumiješ, ili nećeš, ili svo troje odjednom. On nas gnječi jer mu mi dozvolimo. Ne mora biti tako, jer ga Isus porazio. I ti trebaš biti nad njime u Kristu.
O, volimo te Isus. Kaže John Gillay, prijatelje, ako vi povjerujete što vam ja propovjedam, to će dokončati vašu impotenciju i slabost. Hvala ti se, vi ćete se prebaciti u silu takvu kakvu niste nikad do sad poznavali u svom životu. Čovjek je počinio vrhovnu izdaju protiv Boga i time je izgubio prevlast. U padu on je izgubio to padom. I sa tim padom je prestala njegova prevlast, hvala ti Isuse, nad duhom i dušom. Ali on uvijek i oduvijek čezne za time. To nam je prirodno. Zašto ljudi, evo dat ću vam primjer da me zašto ljudi stalno traže nekoga tko ima vlast, ko je jak? Jer čeznu i sami za time. Zašto onda jedva čekaju da napravi pogrešku? Pa jer oni žele vladati. Samo dok su pod vlasti Sotone, žele vladati na krivi način, žele vladati da bi vladali na drugima, da bi bili iznad, ne žele vladati da bi služili. I zato jedva čekaju da veliki padne, da bi oni bili bolji, a dotad jedva čekaju velikog. A nisu dobro cijelom dužinom puta. Pazi, kaže on, je li vidite ovo? Ali pri novom rođenju, dakle kad predamo život Isusu, pokajemo se za spomenuti grijeh, odreknemo se sebe i krivog načina života i predamo se njemu da bude gospodar, e pri tom novom rođenju dolazi do jedinstva s Kristovim duhom koji u pobjede. 1. Korinčanima 6.17, tko je prionuo uz gospodara, s njime jedan duh. Pazi, pri novom rođenju smo ušli u životno sjedinjenje s Isusom Kristom. I to nije poznato većini kršćana. I vi znate da im nije poznato po načinu života koji se zove religija. Religija nije kršćanstvo. Obredi, ceremonije, nabrajanja, putovanja, stvari, mjesta, ljude. To nije kršćanstvo. Kaže, to je obličje pobožnosti bez sile Bože, tog se klone. To je znak posljednjih vremena. 2 Timoteju 3.5. Slušaj. I sve što ti ljudi imaju je oproštenje grijeha. Ja sam ovdje napisao, ili isciljenje bolesti. I sad ljudi misle, ovi religiozni, on će mi oprostiti, a ja ću nastaviti griješiti. Pa kakav je to način života? Da te grijeh neprestano tlači, da se ne možeš osloboditi požude, svijeta, sebičnosti, ovisnosti o mišljenju ljudi, poroka. Kakav je to život, a on će ti oprostiti. On ti oprostio što si učinio, ali ti ostaješ isti jadnik u istom izgnanstvu iz raja i dalje si sluga Sotone. Jer grijeh vlada nad tobom, a ti bi trebao vladati nad grijehom. Je li ovo razumijete? Oni imaju oprost grijeha ili imaju iscjeljenje. Sad te on iscijelio, ali ti si i dalje van raja. I dalje nisi dobro. I dalje nisi u blagoslovu. I dalje nisi u božanskoj ljubavi. I dalje nisi svjetlo svijeta. I dalje iz tebe ne teče sila i nemaš očitovanja darova duha. I to nije život na kojeg si pozvan. To nisu Rimljani 5.17. To nije slika Božja iz Psalma 8 stihovi 5-7. To nije izvorno božansko uređenje iz Postanka 1 stihovi 26-28. Nije li tako? Sve što imaju je oproštenje grijeha, ali nema stvarnog sjedinjenja s Bogom ili poistovjećivanja. Poistovjećivanja. U Kristu smo mi jedan duh. Time je On u nama i mi u njemu. On u nama živi i hoda na ovoj zemlji. Mi smo namjesto njega ovdje i činimo što je započeo i nastavljamo njegovo djelo po djelima 1.1. U njegovo ime. U njegovo ime. Oni ne znaju da je novo rođenje stvarno utjelovljenje, misli se na duha Božeg ili duha Kristova koji tad prebije u nama, Kološanima 1.27. Oni ne znaju da su oni isto toliko sinovi i kćeri Božje, svemogućeg Boga kao što je bio Isus. Veliko tijelo, to znači sve vjeroispovijesti u kršćanstvu, veliko tijelo kršćanske crkve nema nikakvu vlast.
Prevlast. Riječ dominion znači prevlast, nadmoć. Pa sve živo je iznad njih. Piše da trebamo vladat poput kraljeva u ovom životu, a životi tih o kojima govori pokazuju da sve vlada nad njima. Ne može prestati pušiti, ne može prestati bludnići, ne može prestati govoriti, samo govara, otrnjava. Hvala ti se, kleveće, ne može prestati jest, ne može prestati pit, ne može se prestati drogira, ne može prestati činiti isprazne stvari. Pa meni to ne izgleda kao da vladaš poput kralja. O tome vam govori. Možeš ti imati apartman u crkvi ili gdje god da se vjernici sastaju i dalje ne biti spašen, i dalje ići širokom stazom koja vodi u propast. Nije stvar o tome gdje si, što činiš, nego tko si. O, volimo te Isuse. Dakle, oni ne znaju da su isto toliko sinovi i kćeri Božji, Boga svemogućega kao Isus. I tijelo Kristovo ili kršćanska crkva nema prevlast. Oni ne znaju o tome. Oni imaju zamagljen koncept onoga što je Bog učinio, što je Bog njima i što su oni Bogu. Ponavljam, kad vidim ja prosječnog vjernika u religioznoj crkvi koji se moli nekom svecu ili Mariji, a ništa ni protiv pravog sveca, ni protiv krivog, ali nisu svi pravi, ni protiv Marije, ona je sigurno prava, ni protiv njega. Ali to nije to na što smo pozvani. To je promašaj. To nije to. Ko što to nije brak, jer brak je sveta ustanova, objava 4.8.3.4 koje je temelj postavio sam Bog, naravno u knjizi Postanka. Hvala ti Isuse. I to u svrhu prokreacije ljudske rase i obostanog sazrijevanja duša koje su bile prevučene na drugoj kroz ljubav, objava 4.8.3.4. Tako da to nije brak, to je neko zajedništvo. A to isto nije to. I ako si ti priseban, ti znaš da nije to. Tako i ovdje, ako si pri Kristu seban, onda znaš da to nije to. To nije to. To nije to. I ako nije to, onda nije dobro. Božanski dobro. Pazi, kaže Efežanima 5.17, ne budite ludi, nego mudri ili razumni i spoznajte koja je volja Gospodnja. To je njegova volja. Pazi, imaju zamagljenu ideju o tome što je Bog učinio za njih, što im je Bog i što su oni Bogu. A sljedeći korak je to utjelovljenje koje nam je Bog dao, jer on sam, možemo reći, se nastanje, u stvari postaje živ i aktivan kod nas, kako nije kod nevjernika. To utjelovljenje Boga, jer on je u nama. Ja ću živit u njima i hodat u njima, kaže drugim Korinčanima 6.16. I oni će biti moji sinovi i kćeri, kaže Gospodar Bog svemogući. To je utjelovljenje. To je sjedinjenje. To je prisustvo. I tako mora biti i očitovanje. Ti zamjenjuješ Krista iz tijela iz Nazareta, ti postaješ tijelo Kristova. Pazi, i to utjelovljenje Boga koje nam je dano kroz novo rođenje je nama vratilo izgubljenu vlast koju smo imali u vrtu Edenskom ili u Rajskom vrtu. I samo tu i tamo je čovjek to čuo, a još manje se usudio prakticirati. Pazi, sad ovo on govori, ovo je propovijed, ovo njegova žena piše, ali on govori, ovo je uživo. I kaže, sad imamo ljudi, sad on kaže ovako, ispričajte me, ali ja imam svjesnost, dok vam govorim, da prema meni dolazi val iz zajednice, jednog upornog nevjerovanja. Jel vi znate odakle to dolazi? To dolazi od godina, dok ste godinama slušali lažne učitelje. Vi ste bili podučeni
da je bit ponizan, govorit kako si griješnik, kako nisi dobar, kako ne vrijediš ništa, pa onda pjevate, slab sam i bolestan, opak i pun grijeha, to sam ja. E tako religija razmišlja, ali to nije evanđelje, to nije kršćanstvo. Ali ako ste na novo rođeni, vi ste sinovi Božji, Galačanima 3:26, 27, 28, 29, sinovi Božji, koji god su kršteni u Krista, oni su obukli Krista, oni su po vjeri sinovi Božji, obukli su Krista, nema više ni muško ni žensko, svi su jedno. Pazi, ovo je vrlo važno. Ali, govori za one koji su pravo primili Krista i predali mu život i izbjegli duhovnoj smrti da bi primili život Božji, u kojem onda žive da bi se on očitovao sve više i više kao u Kristu, o čemu sutra. Mi ga moramo vidjeti kao primjer onog što trebamo postati i put kako se to postaje. Mi postajemo poput njega na što smo pozvani, jer on je cilj, tako da živimo poput njega, jer on je put do cilja. Ako ste na novo rođeni, vi ste sin Božji i za vas da se vi odcijepite od vašeg djeteštva Božjeg, vašeg odnosa s Bogom i pravednosti Božje, i sebe ponovo vratite u oblast smrti i kažete Bogu da ste prljavi, nečisti. To znači da ne možeš ništa sam, da nisi vrijedan, da nisi dostan, da nisi vrijedan, da si nitko i ništa, da ćeš uvijek biti nitko i ništa, da ne možeš ništa, da stalno ovisiš o tome. Taj mentalitet gubitnika je djelovanje protivnika. To je simptom duhovne smrti. To on želi da ostaneš tamo. On želi da si takav. Ali nije Krist to predvidio za tebe. Pazi, i ako si ti to učinio i tvrdiš za sebe da si prljav i nečisti, da te njegova krv nije očistila od svih grijeha i da ti život njegov nije bio dan. To je, kaže John G. Lake, monstruozno, čudovišna stvar. A to prevladava. Volim. Mislim, ljudima to netko treba reći. Religioznim ljudima. Pa vi vidite da oni nemaju života na licu? Jel vi vidite njihove života? Jel vi vidite da oni ne služe Kristu? Jel vi to vidite? To se vidi, čuje, zrači. I to svih odbija. Zašto? Pa s pravom. Jer nije ispravno. Pazi, volimo te Isuse. Kaže, vratite se nazad u knjigu postanka i vidjet ćete veličinu Božju. Vidjet ćete punu veličinu na toj slici. Vidjet ćete kako Isus Krist ustaje iz mrtvih. Vidjet ćete božansku punu ili veliku sliku iskuplja. Vidjet ćete što je učinio za vas Isus. Rimljani 5:17 to govori. Dakle, milošću Božjom ste primili dar i po tom daru vi u ovom životu vladate poput kraljeva. Ako se to ne događa u svjesnosti, nastojanju i usavršavanju života, to znači da nisi čuo, shvatio, primio, odlučio i živiš. I to je krivi način života. Pazi, i vidjet ćeš istinsku sliku iskupljenja. Što znači da ćemo vladat poput kraljeva u ovom životu? I sad on govori njima. Dobro, ali kako vi reagirate? Dakle, on govori crkvi. I nažalost je reakcija ovak. Vi kažete, da, to je u redu, ali ne važi za mene. Mislim, ja bih volio vladat poput kralja, ali pazi, moj život, ono, evo, sad me boli nešto, vidi, mislim, Da, ali ja nisam taj. Mislim, život me je zgnječio. Da, to jest, ali ne za mene. Pa nije li to stanje? Je li to reakcija? Je li to tvoja reakcija? Je li biraš rađe ono ili ovo? Pazi. Evo, prošli tjedan sam bio poražen, toliko sam slab i bit ću poražen sljedeći tjedan. I ja računam da je đavo jači. Hvala ti Isuse. I da će me uvijek poraziti. I ti kažeš, lako je tebe govori, da si ti u mojoj koži, da ti imaš probleme koje ja imam, ne bi tako govorio.
Kako može sila Božja proći ili probit se kroz takvu gomilu nevjere? Kako se Bog može približiti? 90%, ovo je vrlo važno, kaže John, 90% kršćana koji su primili duha su od Boga u svom životu učinili sporednu stvar. I kad ih đavao potuče i kad im više ne može kad ne može napraviti više štete u njihovo, dakle kad ih je dokrajčio, e onda oni dođu k Bogu i kažu: Bože, uhvati me. A Bog je za njih postao osiguravajuće društvo koje će im platiti odštetu za preranu smrt. Pa zar nije to istina? O, volimo te, Isuse. I evo za kraj, John G. Lake ima sliku kako bi to trebalo biti, a ja vodim k tome već isto duže vrijeme cijelu misiju i zajednice i sve ljude, jer ovako treba biti. Pazi što kaže. Imao sam sliku, viziju ovog jutra. Čitao sam jedan članak i vidio sam društvo ljudi kako šeta, kako izlazi. I vidio sam sve bolesti i sve zločine i sve agonije ljudi. Vidio sam tumore i vidio sam rakove i tuberkuloze. I vidio sam društvo ljudi, muškaraca i žena, kako hoda sred toga, tih koji su izašli. To je, evo, vidio sam i kako izlaze u svijet, a u svijetu tuberkuloze, tumori, rakovi, agonije, muke, patnje. I vidio sam i kako ulaze među njih i kako govore: evo ih, sinovi Boži, dolaze osvajači. I sinovi Božji su rekli bolestima: u ime Isusovo ide. I bolesti su nestale. One su nestale kao što su to činile pred Sinom Božjim. One su bile poslušne zato što ih je Sin Božji postao i dao im je svoje ime i svoju vlast. O tome sutra. I vidio sam društvo ljudi kako ulazi u izgubljenu vlast. Oni su obukli na sebe odijelo njihovog autoriteta i vlasti i hodali su kao osvajači i pobjednici nad smrću, nad paklom i nad grobom. Oni su bili gospodari, oni su bili vladari. E vidi, na to nas poziva Isus Krist svojim evanđeljem. Na to vas ja pozivam. I vi ćete mi morat oprostit ako ću ja u tu svrhu morat oduzest dječju vjeru da bi vam dao nešto bolje, daleko bolje, najbolje. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam. Amen. Amen.